Srednja Špionica, naselje koje broji 460 stanovnika, 29. marta shodno epidemiološkoj situaciji vezanoj za širenje koronavirusa, odlukom Štaba civilne zaštite grada Srebrenik stavljeno je u izolaciju. Pomenutu mjeru gradski štab civilne zaštite izrekao je vođen prioritetom u zaštiti i spašavanju, definisanim zakonom o zaštiti i spašavanju Federacije Bosne i Hercegovine kojim su propisane preventivne mjere zaštite i spašavanja i način njihovog sprovođenja. Kako navode iz gradskog štaba civilne zaštite, štab je preduzimao i preduzima odgovarajuće preventivne i protivepidemiološke mjere kako bi ublažio ili spriječio širenje koronavirusa. Međutim, unutar izolacionog područja Srednja Špionica pojavila su se lica koja nastoje ispolitizirati onako tešku situaciju, najavljujući navodne proteste mještana Srednje Špionice, a o čemu je za Radio Studio D i televiziju Tata Brada govorio predsjednik kriznog štaba Srednja Špionica Matom Matijević. Ma vidite, ovdje je situaciju jedna grupa ljudi, pojedinci kojima su ugroženi financijski interesi, pokušavaju da stvore unutar samog naselja haos. Optužuju ovdje nas za raznorazne stvari, da smo mi donijeli odluku o postavljanju policijskog punkta, zatvoranju mjesta. Jednostavno to je prešlo došlo je do neizdrživog jednog stanja, tako da smo juče u dogovoru sa svim članama kriznog štaba na sastanku u 17 sati donijeli odluku da krizni štab podnosi ostavku. Mi smo prije toga preko društvenih mreža, ja sam pozvao sve da dođu, svi oni koji nemaju rješenja o izolaciji, svi smo u istom statusu, znate. Sa današnjim danom negdje 95 ljudi ima rješenja o izolaciji, svi ostali znači mogu biti članovi kriznog štaba. Pozvali smo sve one koji su zainteresirani da čine taj novi krizni štab, da dođu dole, da se formira novi krizni štab koji će to raditi na jedan bolji i kvalitetniji način, ako misle da je do tog kriznog štaba, da on ima uistinu ovlasti da o tome odlučuje, iako je to van svake pameti. Uz krizni štab Srednje Špionice ostavku je, kako navodi Matijević, podnio i predsjednik mjesne zajednice, o čemu su izvijestili komandanta gradskog štaba civilne zaštite, odakle su dobili usmenu, a tokom dana i pismenu naredbu da štab mora nastaviti sa radom. Ono što se još dešavalo jutros, mene su zvali nekih od medijskih kuća i pitali šta je sa ovim protestima građana koje smo navodno mi najavljeni. Mi nismo najavljeni nikakve proteste građana, mi iz kriznog štaba, nije to najavio niko ni iz mjesne zajednice, ne znam kojim linijama, vjerovatno nekim drugim, neko je pustio tu informaciju medijima. Čak su juče u toku dana kružile telefonima slane poruke ljudima ovdje unutar da se danas dođe u 12 sati da na to kupljanje. Nažalost, dešava se nešto, ne znam, sad treba sačka 12 sati pa će se vidjeti koliko će se, ja bih rekao, koliko će biti nesavjesnih ljudi da se odazove tome. Ako znamo da postoji odluka o zabrani javnog okupljanja, ne znam, da svi oni koji tamo dođu da će snositi kazne, oni da organizatori snose i kaznenu odgovornost i tako, pa evo, ne znam šta će biti u 12. A u 12 sati nije bilo ništa. Protesti nisu održani, mještani Srednje Špionice pokazali su da su odgovorni i svjesni ozbiljnosti situacije u kojoj su se našli. Građani koji žive u Srednjoj Špionici nisu nesavjesni, jedna ogromna većina njih savjesno se pridržava uputa svih koji dolaze sa viši distanci, oni ja im ovim putom uistinu zahvaljujem. Krizni štab Srednje Špionice, navodi Matijević, nastavlja sa svojim uobičajenim aktivnostima. Vjerujte, mi smo stari krizni štab nastavio normalno rad od jutros, urađena distribucija kruha, nastavljeno vezano za dostavu lijekova, sve teče normalno, ono što je, evo, poražavajuće, imamo još danas pojavu novih sa simptomima, ostalo je još da se testira iz prvog i drugog kontakta, negdje 50-ak, sad sa ova dva slučaja juče i više osoba od juče. Kad vam se god pojavi jedan novi pozitivan, onda dobijete nekog novog u kontaktu. To je tako jedan lanac koji je, tako koji hoda. Ono što smo još prije par dana dogovorili s poštom, čekam od pošte samo kad će krenuti distribucija mirovina koji dobivaju putem pošte, ima mislim da preko 50, blizu 60 ljudi koji dobivaju, i to ćemo vjerovatno, evo, čim danas dobijemo ispošte, vjerovatno će sutra, u toku sutrašnjeg dana, biti to urađeno. Sve to radi stari krizni stožer koji je danas u ostavci. Od danas mi smo u ostavci, čekamo, hoće li se pojaviti neka nova grupa koja će reći, ja, evo, ima nas 7, mi smo novi taj krizni stožer, mi bi to jedva, vjerujte, dočekali. Da dođu, da to preuzmu, da im poželim sreću da rade to puno bolje od nas, evo, da se odmorimo u svakom slučaju. Koliko postoji neka slika, ajmo reći, posebna o špionici srednjoj o području, još bi gore bilo ono čega se ja bojim, da ne daj Bože pojavi se neki novi slučaj na prostoru općine Srebrenik, neki novi klaster koji je vezan za ovaj klaster i srednje špionice. Hvala Bogu da ga nema nigdje danas još uvijek, i mislim da i ovo uvođenje karantene je doprinijelo tome da se to nije dalje raširilo van špionce, a ne širi se ni unutar same špionce. Nije to uopće jednostavno kad svaki dan, svaku noć vas zove neko sa svojim problemima, kad ne znate kako mu pomoći, jer ne može mu pomoći ni medicina zato što ne postoje lijekovi, a jedna druga grupa koja sjedi kući udobno i koja računa kako će ovo njih nešto koštati financijski, gleda da nas ocrni, i mene osobno i krizni stožer i volontere i gradski krizni stožer i dom zdravlja, sve njih koji ulažu nenormalne napore da nam pomogu. Komentarišući novonastalu situaciju u srednjoj špionici, ministrica zdravstva Tuzlanskog kantona Dajana Čolić pored ostalog navela je da čekaju upute Federalnog ministarstva zdravstva. Ovdje će se najvjerovatnije situacija razriješiti u tom smislu da će se raditi u kućnoj izolaciji sa ograničenjem kretanja, kako to već zakon i predlaže u ovoj situaciji. Međutim, po dobijanju informacije sa terena, mi smo se obratili Federalnom ministarstvu zdravstva i Federalnom zavodu za javno zdravstvo da nam rastumači šta je ono što Ministarstvo zdravstva može zakonski da uradi i kako da se postavimo prema osobama koje se nalaze u mjesnoj zajednici Špionica Srednja. Čekamo odgovor, rekao se odgovoriti danas u toku dana, odgovor evo do momenta kada sam ja pošla na preskonferenciju nije stigao. Srednja Špionica je naselje koje broji 460 stanovnika, od kojih je oko 85 prvih i drugih kontakata sa nultim zaraženim pacijentom, gdje je za 35 stanovnika urađena analiza, od kojih je zaključno sa 6. aprilom 15 stanovnika pozitivno na koronavirus. Ne smijemo ni zamisliti koje bi posljedice nastale te kakva bi šteta nastupila da Gradski štab civilne zaštite nije donio pravovremenu i zakonom osnovanu odluku da se mjesna zajednica Srednja Špionica stavi u izolaciju, navode iz Gradskog štaba civilne zaštite. Napominju da grad Srebrenik shodno svojim mogućnostima u saradnji sa privrednim subjektima grada Srebrenika, a u koordinaciji sa kriznim štabom mjesne zajednice Srednja Špionica, stanovništvo ove mjesne zajednice redovno i pravovremeno vrše dostavu zaštitnih maski, osnovnih životnih namirnica, lijekova i drugih neophodnih sredstava za život stanovništva. Također, kao odgovor na indirektne usmene prijetnje komandantu Gradskog štaba civilne zaštite Srebrenik o nelegitimnom vođenju stanja izolacije u Srednjoj Špionici, iz Gradskog štaba civilne zaštite Srebrenik na adrese Federalnog i kantonalnog ministarstva zdravstva, kao i Federalnog i kantonalnog štaba civilne zaštite, poslali su obavijest sa prijedlogom mjera čime potvrđuju zakonitost odluke o izolaciji, te od istih traže da se izjasne u pogledu statusa izoliranog naselja mjesne zajednice Srednja Špionica, odnosno da li da Gradski štab civilne zaštite Srebrenik zadrži u izolaciji mjesnu zajednicu Srednja Špionica ili da poduzme druge zakonom propisane mjere, a sve u cilju zaštite zdravlja i života kako građana mjesne zajednice Srednja Špionica, tako i cjelokupnog stanovništva grada Srebrenika.